Kako instalirati, kako koristiti Tangen Wallet u ovom videu korak po korak. Raspakirat ćemo novi novčanik, instalirat ćemo ga na telefon, na mobitel i poslat ćemo kriptovalute sa mjenjašnice. Na njega objasnit ću vam korak po korak upute, zato jer su mnogi od vas tražili, mnogima od vas je to nepoznanica. Mnogi od vas bi naručili Tangen Wallet, a mnogi od vas su ga već i naručili i ne žele još uvijek poduzimati nikakve korake dok ne vide korak po korak kako to napraviti i tako dalje. Evo, ovakva kartica može mnogima stići, mnogima je stigla, sada ćemo se baviti sa ovom temom, zato jer ste me pitali da vam to napravim i naravno, od srca ću vas pozvati, netko od vas će možda i osvojiti jedan ovakav, doći ćemo potpuno besplatno u bilo koji dio svijeta, da bi se kvalificirali, da vas, da vas možda izvučamo, trebate biti subscriber ovoga kanala, trebate staviti like na ovaj video i u komentar dolje napisi, napišite novčanik za kriptovalute. To napišite u komentar i onda ćemo nekoga, nekoga, ćemo izvući. Međutim, naručili ste novčanik, ako niste, evo čisto ću vam reći, znači tangem.com stranica, link vam je dolje u opisu ovoga videa, imate 10% popust ako koristite kripto teme, kod i besplatnu poštarinu za bilo koji dio svijeta to je taj novčanik, već smo o njemu sve govorili, tako da se sada neću ponavljati ovdje, možete pronaći tu na kanalu sve o ovom novčaniku, 2500 kriptovaluta podržava, brutalna, brutalna stvar, znači otključava se doslovno na način da vi uzmete, samo da ja sad uzmem svoj, da vi uzmete svoj, svoju karticu, svoju karticu i u kombinaciji mobitel i kartica kad prislonite vaš, vaš novčanik se odključava, a ništa ne stoji na kartici, ništa ne stoji na aplikaciji, kao kod leđera vaše kriptovalute su spremljene na bloku, a ovo je samo sredstvo da, ih se, od, da se odključa, da se dođe do njih. Ali nećemo sada ulaziti u tu temu, ovo je znači samo da pokažemo svima vama koji imate želju prebaciti svoja sredstva na njega, želite ga naručiti, a ne znate kako ćete to odraditi, tako da prvi korak će naravno biti da otvorimo da otvorimo ovaj, ovaj paket, evo kao što vidite došlo je original, original pakiranje je došlo. I drugi korak će biti samo sekundu. Od supruge sam uzeo mobitel, zato jer na mom je to već instalirano. Znači, ja sam otišao sada na, na App Store, upisao sam gore Tangen Wallet i znači ovo prvo je reklama, znači Idemo na ovaj drugi i vidite ovo piše nabavi, znači Tangem Crypto Wallet, trebam si instalirati ovu aplikaciju da bih onda mogao povezati ove kartice sa aplikacijom. Meni je došlo pakiranje od tri kartice, možete naručiti pakiranje i sa dvije kartice pitanje uh, koje me mnogi pitaju što ako ima još dvjesto kartica istih ne može biti zato jer ovih kartica ima milijune i sve su iste međutim onog trena kad vi sad u ovom postupku kad mi budemo dodjeljivali ključeve ovoj kartici kad vi prislonite karticu uz telefon tog trenutka se dodjeljuju ključevi i nemoguće da ih bude pet šest sedam osam ili devet shvaćate može ih biti samo onoliko koliko ih vi naručite ili dvije ili tri međutim Idemo mi instalirati, kliknuo sam nabavi, pritisni dva puta. Evo me znači aplikaciju smo skinuli, sad mogu tu ići na tipko o, otvori. Međutim, sada ćemo, evo kao što vidite, kutija je došla, original, znači tu su malo ti papirići. Unutra su tri kartice, kao što vidite, jedna, dvi, tri. Znači sad ćemo mi njih jednu po jednu ćemo se spremiti, da je sve spremno. I sada idemo odmah na, na, otvaranje, na otvaranje aplikacije, kliknut ću sada ovdje otvori i sada ide korak po korak će nas sad provesti, znači on sad traži da skeniram karticu, e, ja, ja kliknem skeniraj karticu i sad on mene kaže sve spremno za skeniranje. Uzimam svoju prvu karticu i prislanjem je iza i čekam, stisnem accept, create wallet dan. I sad mi je da obavijest da mogu sa ostale dvije kartice napraviti backup u slučaju da ovo izgubim. Uzimam ili mogu to napraviti skip for later. Ja ću napraviti da želim sada backup now. I kaže add backup cards. Ja ću kliknuti uh, add backup cards i sada kaže E, spoji svoj telefon i karticu koju želiš koristiti kao backup. Ja uzimam svoju drugu i stavljam je iza. Done. Znači potvrđeno. I mogu dodati još jednu. Znači dodajem sada još jednu. Ovu koju nisam, treću. Idemo na add backup card. I dodajem i treću karticu. Done. Znači dodao sam i treću karticu. Idemo dalje. Znači dvije kartice za backup su dodane. Finaliziraj proces, idemo finalizirati proces. Create aces code, ovdje mogu dodati ovdje mogu dodati još dodatnu lozinku koju ja želim na sve ovo što imam znači. Continue i sad ću ovdje dodati, sad ću ovdje dodati jednu lozinku. To vam naravno ne smijem pokazati. Continue, Submit, to smo riješili. I sad mi traži da skeniram primarnu karticu. Znači, onu primarnu koja će uvijek biti u mene, koja će mi biti u novčaniku ili tako dalje. Ja ću sad uzeti onu koju sam stavio prvu, znači scan primary card, spremno za skeniranje. Stavljam karticu tu, sad on odbrojava dan. Znači, moja primarna kartica je skenirana. Card 1, znači backup card 1 moram napraviti. Znači, skeniraj card 1, to je backup za card 1. 15 sekundi ćemo sačekati backup za karticu 1, to ova znači rezervna u backupu. To onako se ne, ako se izgubi, ne daj Bože i tako dalje. I sad imamo backup 2 skenirat. Kliknem da skeniram, spremno za skeniranje i prislonim i čekam 15 sekundi da mi se skenira i ova kartica. Skenirana je i ova kartica. Uh, face ID, ako želite i to staviti još dodatnu sigurnost, znači da, da, vam prepoznaje lice, jednostavno možete i to dodati, ali nije obaveza za sve one koji, koji to, ovaj, koji to ovaj ne žele. Međutim, idem ja tamo do supruge da ona to skenira pa se vraćam. Evo ga, žena je skenirala lice, tako da smo mi stavili i dodatno i tu potvrdu. Znači, i sad idemo continue to my wallet i evo nas, sada smo u novčaniku, znači ovako izgleda Ovako izgleda, uh, na, ovako izgleda aplikacija, znači dvije i znači tisuće podržanih kriptovaluta, znači zaista velika, velika paleta, veliki izbor i ovdje Ethereum i Bitcoin su prvi stavljeni. Međutim, vi ako želite sad dodati neku, neku kriptovalutu koju vi želite, koju vi imate na mjenjačnici želite prebaciti na novčanik, znači ne na aplikaciju i ne na karticu, to morate shvatiti, nego isto kao kod Ledgera, znači ide na blok. Međutim, vi ako želite dodati, idete na manage, Znači na manage tokens i ovdje sad birate što želite, evo recimo Cardano na primjer, ja ovdje kliknem da želim dodati sebi Cardano i piše da je Cardano available, znači mogu ga slati preko Cardanove mreže, preko znači BNB bacon Chain znači ili na BNB Smart Chain, odnosno BEP20, imam čak ove tri, tri mogućnosti. I ja sad ako želim Cardano, dodam evo ga na primjer Cardano na njegovoj a, main mreži i on je tu. Želim dodati Dogecoin, nema problema, evo ja ja stavim znači ovdje, evo ga Doge Coin, znači na Doge ili na BSC BEP20, na primjer Polygonmatic želim dodat, kliknem ovdje na Polygonmatic, Main i tako dalje, Save da mi spremi, spremi promjene i sad mi opet traži ID od uh, skenira lice, eto me odmah. Evo ga, žena skenirala, tako da, evo ga, situacija je sljedeća. I by the way, dok je ona skenirala lice, trebao sam staviti karticu iza, čisto da znate. Tako da, ovaj, sada imamo, imamo to riješeno. E sada, sad trebamo ići na sljedeći korak. Naravno, od srca... Jedan jedini like ako stavite dolje puno ćete pomoći u razvoju kanala, hvala vam najljepša svima i da napomenem, napišite u komentar noćanik za kriptovalute i ulazite u izvlačenje, nekome od vas ćemo poslati jedan na poklon, tako da svakako, svakako sudjelujte. Međutim, ostanite do kraja jer sada idemo na sljedeći korak, znači, znači naš, naš cilj je sada, što mnoge zanima, kako poslati, zaista mnogi ne znaju to pa ćemo im pomoći, kako poslati kriptovalute na ovaj novčanik. Znate kako, ja sam spremio sebi ovdje uh, na binance na binance sam si spremio uh, da, da vidite stanje, uh, u Bitcoinu sam si spremio 100 dolara, odnosno 101 dolar, naravno to mi je sve od stanja na, na binance zato jer ja ne držim svoja sredstva na mjenjašnicama. Ako koja mjenjašnica propadne, briga me, jer meni je sve na novčanicima. Tako da sada ćemo pokazati primjer kako poslati bitcoin Odnosno kako poslat 0.00358487 bitcoina koji vrijedi trenutno 100, 101 dolar na ovaj ovdje uh, novčanik. Znači korak broj 1 koji svatko treba napraviti je ovdje kliknuti na bitcoin. I znači ja sam sada kopirao ovu adresu i sada idemo natrag na moje računalo. Znači mi smo sad ovdje na Bitcoinu koji želimo poslati i imamo ovdje opciju znači buy, sell, deposit, withdraw, trade, earn, convert i tako dalje. Ja ću ići na withdraw što znači povlačenje. Idem povući Bitcoin sa mjenjačnice. Znači odabrao sam Bitcoin je tu. Ovdje, ovdje ću sada onu adresu koju sam kopirao zalijepiti. Znači, ovo je adresa od novčanika od Bitcoina tamo. Ovdje ću stisnuti max, znači da želim apsolutno sve što imam poslati. Mjenjažnica za Binance zaračunava za, za ovaj fi 0, BTC, što znači da ću ja dobiti 0.00338496 BTC. Znači, doće mi umanjen iznos za ovo sitno, međutim morate znati da to ne uzima ni volet, niti bilo koji wallet, nego to zaračunava uh, mjenjačnica Binance itd. E sad, ja ovdje idem na withdraw, idemo na continue, sada mi ovdje traži da mi pošalje na e-mail i da mi pošalje na mobitel. Sad ćemo to riješiti, ove brojke popisati, samo sekundu. 6, 1, znači došla je potvrda na SMS, kliknem Submit. I sad ćemo tu ići Complete. Sad ćemo pričekati taj, da prođe taj Approval, Awaiting, da, da taj dio završi i onda će mi se kroz par trenutaka Bitcoin koji smo poslali pojaviti na novčaniku. I nakon par minuta iznos koji smo poslali je stigao kao što ste vidjeli umanjen za onu naknadicu i ovo je možda odgovor za sve one koji me pitaju zašto ja svaki petak kad radim Dolar Cost Average tehniku ne šaljem sve kriptovalute na novčanike, isti tren kad kupim. Zato jer mi se ne isplati davati taj fee svaki dan, svaki dan, svaki dan, tako i to. E, nekome možda nije isplativo kupovati svaki dan na mjenjačnici Bitcoin, Cardano, Ethereum ili nešto i svaki dan slati s početka. Mnogi ljudi jednom mjesečno šalju na novčanike baš zato da plate što manje fijeve. Kužite. Međutim, tako stvar funkcionira. Evo, poslano je, došlo je i sada je na sigurnom, sve mjenjačnice svijeta mogu propasti, moje kriptovalute su na mom novčaniku i nema šanse da ih se iko dokopa, bez mene. Nevjerojatna stvar. A sam novčanik je postavljen tako da Google prestane postojati, da Apple prestane postojati, da ova aplikacija prestane postojati, da kompanija Tangem prestane postojati. Vi i dalje možete doći do svojih kriptovaluta, međutim bez ikakvih problema. To smo objašnjavali u drugim videima, pa sad ovdje ne želim gubiti vrijeme. Bitno je da shvatite mjenjašnice koje god imate, uvijek provjerite koliki je withdraw fee na tim mjenjašnicama. Neke mjenjašnice imaju manji, neke mjenjašnice imaju veći i nemojte nikada misliti da vam Trust wallet uzima, da vam Tangem uzima, da vam Ledger uzima, da vam Trezor uzima, da vam bilo koji novčanik uzima te naknade, znači mjenjačnice uzimaju naknade i uvijek za partnera za mjenjašnicu s kojom želite poslovati, mjenjašnicu na kojoj vi želite kupovati kriptovalute, da bi ih slali na, na novčanik, uvijek birajte po, po takvim parametrima, po takvim kriterijima, a ne koja mi je ljepša, koja ljepše ime ima, koja ima ljepše boje, koja mi je uh, složena više friendly i tako dalje. Mi smo tu zbog novca, tako da uvijek gledate gdje ćete uštediti taj novac i na transakcijama i na odabiru mjenjašnica i tako dalje. Ali tangem ko tangem pokazao sam vam, nadam se da je bilo od pomoći. Link vam je dolje u opisu, 10% popusta uz kod kriptoteme. Javite mi da sve bilo u redu, a mi se pratimo i dalje u novim videima. Veliki pozdrav!